mene sve što treba oprati. Sve. Cijeli već ovaj kad se očuva u kući, bolje je ispere nek već mašina. Zato što je velika akumulacija ovdje čiste vode. A ovo je, pazite, ovo je programator. Ima 7 brzina. Ja pravio. 7 brzine. 7 brzina ovdje ima. A vi ste... Ja pravio. Sigurno. I ovaj se ne kvari. Deset minuta, pet komada pere. A sapun ne... Ništa, ništa ne dolazi od tu. Ovo je sad treća brzina. Ovo je sad treća brzina. Koliko ima već mašine ovdje u Martin Brodu? Ovdje je nekad bilo 15 komada radilo. Sad ima dve. Nema. Vaša je jedna. I je od komšije jedna. E, ovo je sad najjača. Sjedna brzina. A nakon toga je čist. A, mišći. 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 A, mišći. Mišći.